Važno je spomenuti i da ovakav tip tlakomjera ima mogućnost mjerenja i nekih aritmija i on signalizira da ritam pacijenta nije pravilan. To je jedan dosta važan element koji signalizira bolesniku da se treba javiti liječniku obiteljske medicine koji bi tada trebao napraviti elektrokardiogram i vidjeti da li se radi o poremećaju srčanog ritma, a ona je o kome mi najviše brinemo i razmišljamo je takozvana fibrilacija atrija. Što se tiče vašeg ritma, on je pravilan. Uređaj nije signalizirao nikakve aritmije, a vaš realan tlak je 128 sa 86, frekvencija 73 u minuti, znači drugo i treće mjerenje su pokazali podjednake vrijednosti i definitivno je zaključak da vi niste čovjek koji aktualno ima bolest arterijske hipertenzije. Odlično. Mjerenje krvnog tlaka u kućnim uvjetima izuzetno je važno i jedna od tri metode kojima se postavlja dijagnoza hipertenzije ili se prati pacijent koji ima hipertenziju. Prva je metoda mjerenja u ordinaciji liječnika obiteljske medicine, druga je kontinuirano mjerenje, a treća je mjerenje u kućnim uvjetima sa vođenjem takozvanog dnevnika krvnog tlaka.